U Pakistanu, zemlji koja se spominje samo po bombaškim napadima i terorizmu, ovoga je tjedna održan prvi u povijesti modni tjedan. Mjere osiguranja bile su neviđene. Spoj visoke mode i urbanog šika u Milanu i Njujorku ne bi uzrokovao negodovanje. Međutim, u Pakistanu bijeg od tradicije osuđen je na kontradikcije i tenzije u društvu. Tako je prva sedmica mode ikada održana u ovoj zemlji otkuđena već dva puta. Mi imamo jako obezbjeđenje, živimo u Pakistanu, svaki dan smo zabrinuti za svoju sigurnost. Moramo učiniti sve kako bi se ovaj događaj održao i kako bismo svijetu pokazali da mi to možemo. Cijeli svijet nas vidi u pogrešnom svjetlu, ali mi ćemo pokazati onu svjetliju, talentovaniju. Ovaj četverodnevni događaj pokušaje nekolicine entuzijasta da u svijet pošalju drugačiju sliku Pakistana, ali da pomognu tekstilnoj industriji koja zapošljava hiljade ljudi, poručili su organizatori. Revije se održavaju u Karačiju, najvećem i najkozmopolitskijem gradu te zemlje. Simbolično, dvorana se nalazi odmah pored zgrade američkog konzulata koja je bombardirana 2002. godine od strane vojnih islamista. I dok umjetnici u svijetu mode pokušavaju poslati jednu novu sliku Pakistana u svijet, novi napadi se događaju u zemlji.